Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer. Večerašnju bujicu u cijelosti ćemo, kako je i red, posvetiti velikom čovjeku, doktoru Marku Veselici. Posljednji ispraćaj doktora Marka Veselice biti će sutra u 15 sati na zagrebačkom groblju Mirogoj, a večeras će o njemu govoriti njegov kum, zapravo pokojni Marko, bio je kum njegovoj kćeri Branimirki, krsni kum, njegov zapravo i prijatelj sa robije iz Stare Gradiške, gospodin Petar Šale. Petar Šale bio je i sam politički zatvorenik, 3 puta je suđen, bio je i zastupnik u prvom sazivu Hrvatskog državnog sabora 90. godine u društveno-političkom vijeću, bio je bivši državni pravobranitelj do 2001. do dolaska Račana, inače i odvjetnik. Pozdravljam eto u studiju Bujice dragog prijatelja i odvjetnika i Marka Veselice u jednoj fazi nakon što ste izašli iz zatvora, gospoda Petra Šalu. Gospodine Šalu, dobro večer. Dobro večer. Pozdravljam sve moje Hrvatice i Hrvate. Na ovaj dan nećemo reći tužan, ali takav kakav je, jer smo izgubili jednog od najvećih sinova hrvatskog naroda. Ono što je zanimljivo, odlaze ti naši najbolji ljudi. Otišao je i don Anto Baković, pa je red da i njega spomenemo u Bujici, napravit ćemo i o njemu jednu emisiju uskoro. Otišao je i Joja Ricov, ugledni književnik, mislim da je isto tako strahovito zaslužan za ono što danas imamo. I robijaš i moj Zadranin. Vaš Zadranin. Međutim, ono što mene smeta, ja bi svakako radio Bujicu o Marku Veselici, ne samo jednu. Bio je on između ostalog i naš gost i večeras ćemo vidjeti i dijelove iz te emisije koja je bila njegov zadnji televizijski nastup. Međutim, drugi mediji, eto, pomalo sramežljivo o Marku Veselici. Nešto je bilo, moramo reći, na Hrvatskoj televiziji. Sjeća se dojam onako reda radi. A od on Anti Bakoviću, Joji Ricovu, gotovo ništa. Kako to komentirate? Pa čujte, ako znamo da je za jednog čovjeka koji je rekao da mu je Jugoslavija majka, a Hrvatska maćeha, skoro 5 dana Hrvatska televizija i sve hrvatske komercijalne televizije o njemu pisale ne znam kakve hvalospjeve, o tom nesretnom Matvejeviću koji je iz Italije radio protiv Hrvatske, koji nijednog trenutka nije volio Hrvatsku, jer maćehu se baš ne može previše voljeti, književnu maćehu. Maćehe znaju biti dobre majke. O njemu je 3-4 dana brujalo po Hrvatskoj, po medijima. A o Marku Veselici, kao što smo rekli, spomenut je. Neću reći usput, ali eto. A o Joji Ricovi, o jednom don Anti Bakoviću, koji je 7 godina u Zenici robio, koji je u Novoj Hrvatskoj bio čak i u Saboru, bio je stalno u političkim zbivanjima, o jednom Roju Joji Ricovu koji je još 56. godina protiv tadašnjeg komunističke Jugoslavije sudjelovao u tim uvjetno rečeno nekakvim razmišljanjima, koji je isto robijao, pa ni jedne riječi nismo čuli. Eto, žao mi radi toga. Inače su HKDU, HDS i Hrvatsko društvo političkih zatvornika žrtava komunizma predložili vlastima, pouzdano znam, i dan žalosti povodom smrti Marka Veselice, međutim još uvijek ne znamo odgovor hoće li biti dan žalosti ili ne. Pa neću biti zloduh i prorok, mislim da ja znam odgovor, neće. A za Matvejevića je bila minuta šutnje u Saboru. Ba, bila je i za Marka, moramo bila priznati. Je za Marka, da. Ali za ovu dvojicu nije. Pa eto, možda jedna dobronamjerna kritika, pa nek ako vide ljudi, bi Bog dao da sam ja pogriješio, pa da zaista bude dan žalosti i da pred Saborom bude crna zastava na pola koplja, bio bi zadovoljan. Idemo sad, dragi gledatelji, vidjeti jedan, pa možemo reći, tipičan govor Marka Veselice i sami ćete zaključiti zašto su ga ljudi voljeli. A ono što je zapravo frapantno,
Danas kada sam pregledavao taj govor, on nije nikada nigdje objavljen niti na jednoj televiziji, on je potpuno aktualan. Iako je nastao 17. travnja 1991. godine, dragi gledatelji, sada ćete vidjeti govor tadašnjeg predsjednika Hrvatske demokratske stranke, doktora Marka Veselice, na zagrebačkom Jelačić placu. A sada dopustite mi da kao prvog govornika najavim i zamolim da uzme riječ predsjednika Hrvatske demokratske stranke, doktora Marka Veselicu. Dame i gospodo, građani Zagreba, državljani Hrvatske, i pored malog broja, drago nam je da smo se okupili u jednom kritičkom trenutku u kojem se nalazi naša hrvatska domovina, kao i drugi porobljeni narodi od velikosrpske okupatorske klike i vojne kamarile u Jugoslaviji, sa ciljem da demokratskim i civilizacijskim sredstvima zaustavimo krvoproliće, zaustavimo agresiju, zaustavimo rat koji je počeo u Hrvatskoj, i ne slažemo se da je armija neutralan faktor. Ona je korak po korak na bazi scenarija koga je projektirao memorandum Srpske akademije znanosti i umjetnosti i na bazi drugih diverzija koje predvodi Slobodan Milošević, zaista u ratnom stanju, jer je četvrtina naše domovine okupirana od takozvanih banditskih, gangsterskih i četničkih snaga koja se zove Krajina, gdje nema mira, nema suživota, gdje se ruše hrvatske pruge, truje voda, dižu u zrak vodovodi, onemogućava bilo kakav normalan život. Nama u Hrvatskoj nije do rata, jer ako iko znade, onda hrvatski narod i građani Hrvatske znadu šta je rat. Rat je nesreća, rat je nešto užasno i sa ratom se ništa ne može riješiti. To je dokazao i drugi svjetski rat i svi ratovi koji se vode, i mi smo a priori i apsolutno protiv rata, jer se tek u miru može stvarati ljubav, dijalog, osigurati gospodarski progres, socijalni mir, socijalna pravda, mogu rađati nova djeca, može ostvarivati ono što je dala civilizacija, što je dao geni zapada, što je dao naš hrvatski narod, naša hrvatska domovina i svi narodi na ovim i na drugim prostorima. Ali rat je pred nama. Tenkovi su došli u Zagreb. Vodi se jedan sramotni proces protiv hrvatskog naroda i hrvatske slobode. Armija, nažalost, nije neutralna. Ona potpomaže četničke i druge snage. Ona proizvodi mržnju, ona onemogućava da legalni i legitimni demokratski hrvatski poredak funkcionira, da se uvede pravna država, ona potpomaže da nosioci mržnje, zla, terora, krvoprolića i dalje djeluju, a ne da ih se spriječi. Ona hoće da se uspostavi ravnoteža između terorista i gangstera i pravnog poretka hrvatske države. Mi smo protiv toga i smatramo da svi mi kao građani lijepe naše domovine i Hrvatski sabor i sve hrvatske stranke moraju daleko odlučnije digni se svi kao jedan da se tenkovi vojska isteraju iz Hrvatske i da se bave smatramo da moramo daleko više dignite svoj glas, organizirati se, jer su narodi Europe srušili Berlinski zid, srušili zločinački režim Čaušeskua, Todora Živkova i druge režime. Vidimo da je sovjetska armija nemoćna i da ne može zaustaviti narod Litve, Ukrajine, Bjelorusije i Gruzije da budu slobodni. I poručujemo da ni jugoslavenska armija, prije svega njen vojni vrh, neće zaustaviti ni hrvatski narod, ni jedan narod na ovom području, da bude samostalan, slobodan i da sam odlučuje o svojoj sudbini.
Nećemo dozvoliti. Nećemo dozvoliti da tenkovski komunizam u režiji velikosrpske okupatorske klike bude faktor i arbitar kako će izgledati Hrvatska, kako će izgledati druge države na ovom prostoru. Jugoslavija je istrunula jer je bila prisilni oblik integracije. Ona se samo može održati na teroru i zločinu. Smatramo da to ne odgovara nikome i smatramo da možemo svi skupa i ovdje u Hrvatskoj i na svakoj točci na ovim prostorima učiniti da se makne armija, tenkovi i drugi instrumenti nasilja i prisilne arbitraže kako se zove naša hrvatska domovina i druge domovine i drugi narodi na ovom prostoru. Isto tako ne želimo da se vode tajni pregovori bez prisustva javnosti. Ne želimo da se pregovori vode dok se točno ne odredi o čemu se vode, kako se vode, jer stvar kako će zajati Hrvatska, kako se organizirati, da li će ili neće živjeti u ovoj tamnici naroda, treba da ovisi od cijelog hrvatskog naroda, svih građana Hrvatske, kao interesa drugih na ovom prostoru. Ne želimo da se u ime Hrvatske drži porobljen albanski narod, crnogorski narod, drugi narod na ovom prostoru. I prije rata i nakon pada Aleksandra Rankovića bila simbol i centar okupljanja porobljenih naroda. Ona to mora ostati dalje, jer ukoliko to ne bude bila, neće biti ni ona slobodna ni drugi. Moramo se svi udružiti i stvoriti koaliciju porobljenih naroda protiv velikosrpske hegemonije tenkovskog komunizma. Jer ne može biti slobodne Hrvatske ako bude carovao teror na ovim prostorima. Zato hrvatske opozicijske stranke žele da se okupe sve snage na ovom prostoru, na Balkanu, da bi ovdje bio mir, da bi narodi bili slobodni i da bi se sa stajališta najvećih dostignuća zapadne demokracije i civilizacije regulirali odnosi među narodima i među državama na ovom prostoru. To treba znati Europa i Amerika, da se ne može više putem fikcije koja zove Jugoslavija i preživjelih metoda nasilne regulacije odnosa međunarodnog prostora održati ova tvorevina. Moraju se izmijeniti odnosi, mora se poštivati volja naroda i ako budemo tako radili na ovom prostoru i ukoliko budemo podržavali sve demokratske snage, vjerujem da će Hrvatska pobijediti, da će i drugi biti slobodni, a da će Slobodan Milošević i njegova okupatorska ratno-huškačka strategija morati biti poražena. Isto tako, moramo brže rješavati i naše gospodarske probleme, jer se preko ovog terora, uplitanja vojske u procese, monetarne hajduče i drugih metoda, hoće stvoriti kaos u Hrvatskoj, hoće organizirati socijalni drugi nemiri, da bi nosioci agresije, mržnje i kaosa uveli vojno stanje, uveli okupaciju, da bi dobili alibi da samo s tim sredstvima može rješavati ova kriza. Mi smatramo da moramo funkcionirati u poluratnom stanju, a najbolji dokaz je zato država Izrael, koja ovih 45 godina i pored toga što ovom ratuje, ima organiziran gospodarski sustav. I Hrvatska se mora dignuti na noge, mora proizvesti bolje projekte i načine kako ići naprijed, brže, bolje i sa većim efektima. Zato smo protiv zakona o hitnom postupku, zato smo protiv dominacije, birokracije i nove kaste koja se formira. Hrvatska može samo da se razvija ukoliko bude demokratska, kreativna, ukoliko mobilizira sve svoje kreativne kapacitete protiv tendencija monolitizma, papagajstva, arbitraže, blokade medija i ostalo.
Mi smo protiv toga jer to slabi Hrvatsku. Hoćemo jaku, demokratsku Hrvatsku. Živjela samostalna Hrvatska država, živio hrvatski narod, živjeli građani Hrvatske. Hvala vam. Gospodine Šale, ovaj govor kao da je proročki govor, dosta je toga Marko predvidio i dosta se toga i dogodilo od pada Miloševića nadalje, ovo je bilo u travnju 91. Bio je pomalo i kritičan glede nekih gospodarskih procesa, birokracije i tako dalje. Jedino nešto o čemu nije bio u pravu, ali kasnije to i u našoj emisiji rekao, tada tvrdi da je Jugoslavija fikcija, međutim danas izgleda za mnoge u Hrvatskoj Jugoslavija više nije fikcija. Što vi kažete? Prije svega, ovo je Marko. Marko ovako razmišlja otkad ga ja poznajem, a poznajem ga sa robije još. Marko je jedna veličina koja je definitivno mogla proročki predviđati određene situacije i stanja, jer osim što je u duši Hrvat, što je živio za Hrvatsku, on je i znanstvenik. On je znanstvenik koji nije radio za bilo koje službe režima, mislim, ne mislim na tajne službe, nego da je bio vezan za neke ekonomske institute, firme i tako dalje, kad i uvjetno rečeno poznati ekonomisti pokleknu jer moraju nešto krivo napraviti. Marko to nije nikad radio. Marko je uvijek upravo ovako govorio i ono što je znao kao znanstvenik iznosio je srcem kao Hrvat. I zato imamo takvoga Marka, odnosno imali smo ga, nažalost. Znači, on se nije prodao ni u jednom trenutku? Ma, uopće pomisliti na bilo kakav, ne znam što, prodati, uopće razgovarati o Marku da se možda nekome prodao. Malo je ostalo takvih ljudi. Dajte mi recite, gospodine Šale, kako ste vi upoznali gospodina Veselicu? Pa to je jedna čudna prilika. Ja Marka i Đodana, moram odmah reći, znam od 68. godine. Tek sam stigao u Zagreb kao brucoš student, ono, hrvatski vudren, i dogodilo nam se u Zagrebu da su bile ove takozvane refleksije Beograda, Sorbone, studentski nemiri. I iz određenih razloga tadašnji četnici jugofili Gajo Petrović, Kangrga i ostala ta jugokomunistička, ili kako bi Marko rekao, srbočetnička banda, su digli studente na noge u studentski centar, što nije bilo teško. To je vrijeme komunizma, studenti su intelektualci, nisu shvatili problem da ih ovi srbočetnički profesori, znanstvenici, žele navući na ulice, a mi smo vidjeli da stoje borna kola oko studentskog centra da nas potuku. Ja sam tada kao poznati već student koji je, jer sam bio predsjednik zavičajnog kluba studenata Petar Zoranić, član predsjedništva i tako dalje, prišao dvojici koji su bili članovi komunista i koji su bili protiv tih nereda. A to je bio pokojni Šime Đodan i sada pokojni Marko Veselica koji su vodili to. Nas par smo stali i čuvali stražu iz studentskog centra da studenti ne bi izišli na ulice, što je htio Petrović i Kangrga. To je inače Korčulanska škola, ako se sjećate. Da bi nas pobili. A mi s tim nemirima u Europi i u Beogradu nismo imali veze. Niti je to nešto za nas značilo. Ali su ovi htjeli nas... Dobro. Izvesti. Samo još nešto da kažem. I upravo jednog dana... I tu ste upoznali Veselicu. Tu sam ga upoznao. Kad smo bili na straži, malo nas je bilo koji smo čuvali, ali znate kako izgleda studentski centar, pa smo mogli to sa ovim vratima zadržati da studenti ne iziđu. Naišla je jedna djevojka sa rusakom, kaže, ja sam kolegica iz Beograda. Došla sam dati podršku zagrebačkim studentima. I mi smo rekli, ja prvi kažem, dobro, je, u redu je, ali idemo mi gore iznad Brijačnice.
ne znam ako imate sliku studentskog centra, je Marko i Jordan su sjedili, bio je kao štab, ajmo reći, da se spriječi da studenti budu izmanipulirani. Ajmo mi gore da vidimo, pa se javi Marku i Šimi, a mi smo ono studenti, mi ćemo dalje čuvati. Šta se ispostavi? Da mlada dama je u svom rusaku nosila pa jednu preko 500 letaka Srbe na Vrbe, koje je htjela među studente. Zamislite što bi se dogodilo da je ona to napravila. Sve su komunisti to dobro organizirali. Apsolutno. Ovdje ste nam donijeli nešto što je zapravo vrlo važno iz aspekta aktualne priče o otvaranju arhiva. Ali ajmo prije toga, gospodine Šale, Marko Veselica je robio 11,5 godina za Hrvatsku. Je. I to komunistima nije bilo dosta. Tako je. Pa su ga odlučili progoniti i nakon te robije, o tome se manje zna, nakon što je 11,5 godina odrobijao, onda ga je još jedan sudac prekršajnog suda u Zagrebu osudio nakon pada Berlinskog zida, čini mi se u svibnju 89. godine, na 50 dana dodatnog zatvora. Recite nam zbog čega vi ste ga zastupali. Ne, u ovom predmetu nisam. U ovom, ne. U ovom drugom za vraćanje putovnice. Za vraćanje putovnice. Kad su mu vratili putovnicu? Ajmo digresija. Putovnicu su mu vratili, to je spis Marka Veselice, koji me molio, ja moram ovo pokazati, jer ovo je povijest. To je njegov rukopis. To je njegov rukopis koji je napisao prema kameri sa potpisom Marka, što kaže ovako. Zagreb 26. lipnja 89. Dragi Petre, žao mi je da se nismo vidjeli u petak 23. lipnja na inicijativnom krugu HDZ-a. Šaljem ti negativno rješenje o odbijanju za dobijanje putovnice od strane Republičkog sekretarijata za unutrašnje poslove Socijalističke Republike Hrvatske. U petak 30. lipnja je zadnji dan za podnošenje žalbe, to je tužba, i molim me da podnesem tužbu pred Upravni sud Republike Hrvatske da se poništi odluka Republičkog sekretarijata tadašnjeg MUP-a. I Bogu hvala, ja kao mladi odvjetnik, ali tada sam tek uspio nakon zatvora kao i on otvoriti odvjetnički ured, uspio sam i kaže presudilo se, uvažava se tužba. Znači, kad su mu vratili putovnicu? Putovnica je presudom Upravnog suda Republike Hrvatske sjednica vijeća je bila 26. listopada 1989. godine. A stvarno je dobio tek 90. A stvarno je dobio 90. Jer je trebalo provesti. Zašto su mu tako kasnili s putovnicom? Je li to zbog toga da ne bi mogao putovati po svijetu i sudjelovati u organizacijama hrvatskih političkih stranaka? Pa tada HDZ-a, ali je prvo bio u HDZ-u. On je nekima smetao. Nije odgovaralo im da uđe u HDZ. Ma, on formalno nije bio u HDZ-u. On je bio u inicijativnom krugu. Bio je na onom famoznom sastanku na Plješnici. Jer je on bio za sve hrvatske opcije i stranke. To što je došlo do političkog odlučivanja, da je on, zato se zvao u početku HDS, da ne bude HDZ, ali to je potpuno identična stvar bila. Uh-huh. Bilo je jasno ovo što ste sad rekli, unutar HDZ-a, počevši od Manolića, Mesića, Boljkovca i sličnih, koji nisu, pošto potos, nisu htjeli Marka. Zašto nisu htjeli Marka? Pa, kao što nisu ni mene htjeli, kao što nisu mnoge decidirano odlučene hrvatske, nazovimo ih nacionaliste u pozitivnom smislu, i ja mislim da je nacionalizam najpozitivnija stvar svakoga naroda. Toga ste i suđeni, da. Tako je. Znali su ta ekipa koja je formirala Perković i ostala, a Manolić na čelu, pa to će vam on kad ovo vidi sigurno se i javiti, znali su da Marko svojom veličinom može utjecati unutar HDZ-a na svih. Da shvate da su tu Boljkovci, Manolići i slični. Dajte sad da vidimo prvo ovo. U biti, ajde, to ćemo poslije. Evo, ovdje ste nam donijeli tajni dosje
zapravo jedan dio, izvještaja UDBA-e o vama i Marku, ovo je izvještaj o vama, ali se spominje i Marko, o Staroj Gradišci. To da vidimo to sad kako izgleda, evo prema tamo, gospodin Šale, evo. To su dokumenti. Kako ste vi došli do toga? Ja sam došao do toga i ovo je jedino što smo uspjeli spasiti, zahvaljujući tome što sam ja tada bio pomoćnik ministra pravosuđa. I doduše nisam bio za izvršenje kaznenih sankcija, bio je moj prijatelj koji je sada direktor instituta Ivo Pilar, dakle znanstvenik visokog ranga, koji je bio pomoćnik ministra za izvršenje kaznenih sankcija i odmah je blokirao i uzeo arhivu Stare Gradiške, koja je trebala biti uništena. Tko je htio uništiti arhivu Stare Gradiške i zašto? Tko je htio? Pa ako nije? Upitno. Osim onih koji su bili, ne svi, ali 2/3 onih koji su bili u Gradiški možda nisu htjeli, a ostali su ih htjeli. A recite mi, gospodin Šale, gdje su sklonjeni vaši spisi? A nisam još pročitao kako su nas, kako su nas tretirali, to su ti tajni dokumenti UDBA-e koji su išli. Dajte pročitajte nešto o Marku. Evo, recimo jedan dio, da ne čitam, ali gdje se spominje Marko, ali spominje se još jedan moj prijatelj i dva i više. Kaže ovako, osuđeni Šale, dakle nemojte mene sad tu uzeti, ali kaže, zajedno sa Veselicom, Dumačinče koji je umro, a ja smatram da su ga ubili u Gradiški, Filčićem koji je umro, Krnjakom, herojem koji je suđen 8 godina od jugoslavenskih, evo vidite ga da je u Gradiški, nažalost, u Novoj Hrvatskoj, kao zapovjednik uskočkog voda, znate i sami, samostalne uskočke satnije, je suđen opet na novih 6 godina koje je odležao. To je sad posebna priča, sad ću vas malo... Ali da nabrojim dalje i gospodin Perajić. Na Krnjaka, da. I gospodin Perajić, poznati hrvatski umjetnik, on je napravio i ovu krstionicu Višeslavljevu, ove odljeve što vidite svugdje, križ sa pleterom, to je sve djelo Perajića koje je tamo robio, kaže koji čine najekstremniju grupu, stalno propagiraju među osuđenima da Jugoslaviju treba i tako dalje. Da ne sad, šta da treba Jugoslaviju? Jugoslaviju moramo prisiliti da da pomilovanje pod pritiskom Zapada. Dakle, mi smo blago išli. Da. Donijeli ste izvještaj Amnesty Internationala. To je, čini mi se, 11. rujan 81. Amnesty International o Marku Veselici. Koji, evo na koliko stranica, piše o zločinu koji je prema njemu počinjen i koji, da ne mogu sad sve pročitati, ali uglavnom govore... Je jedno veliko izvješće. Zbog, da stvar bude najgora, Marko nikad nije ni pomislio, a kamoli da bi organizirao bilo kakvo zločinačko. To Amnesty International kaže, zbog intervjua u Špiglu on dobija, nakon što je odrobijao već Gradišku, još 4,5 godine robije. Zbog jednog intervjua? Intervjua u Der Spiegel, kako li se zove. I zato ga oni proglašavaju osobom savjesti godine, koja traje nekoliko godina njegove robije, zato je on hrvatski Mendela. Možemo mi Mendelu smatrati pozitivni, negativni, ja ga smatram pozitivnim, jer se isto nenasilno borio za svoj, kao i Marko Veselica. I Amnesty o njemu stalno, evo vidite koliko je tu stranica o njemu, jer on nikad nije u svijetu, tom demokratskom nazovimo ga, je bilo nepojmljivo da se zbog jednog intervjua koje konačno u demokratskom svijetu objavljuje jedan od vodećih listova, može dobiti tako teška robija. Da sad vidimo isječak, napravit ćemo sad, režija će pustiti treći naš prilog, ne drugi, da vidimo kako je Marko Veselica govorio u Bujici o nekim stvarima. U rujnu 2014. godine bio je gost zajedno sa Petrom Šalom. Zaista nam je čast što je to bio njegov zadnji televizijski intervju. Vidjet ćemo sada nekoliko riječi.
Mene treba ubiti Vinko Pintarić. Tajno po noći. To je bila odluka službe sigurnosti, jednog dijela službe sigurnosti Hrvatske i Jugoslavije i uprave KP doma Stara Gradiška. Jer su u Staroj Gradiški uglavnom Srbi bili rukovodioci. Hrvati su bili simbolični i nisu imali nikakvu ulogu u odlukama. A inače Vinko Pintarić je ubio troje ljudi. U okviru toga i svoju vlastnu ženu. Imao je privilegije. Moja tri brigadira bili su 10 ljudi i dvije žene u drugom stanju. Oni su bili glavni izvjestitelji o mojim shvaćanjima politike i Hrvatske. Iako ja s njima uopće nisam razgovarao o politici, jer neće imati povjerenje. Prema bilo... tome, dakle, ja sam normalno imao jedan san, jednu viziju, jednu ideju, bez obzira sve teškoće i na sve prijetnje koje su se nad menom nadvile, da će Hrvatska jednog dana biti slobodna, da će biti demokratska i da neprijatelji Hrvatske neće imati takvu ulogu da ponovo šikaniraju hrvatski narod i hrvatske branitelje koji stvorili hrvatsku državu. Držim da ovako ponašanje vrha hrvatske države na čelu sa Milanovićom, Josipovićom i Josipom Lekom, da je antihrvatsko, da je nemoralno, da je negacija viteštva hrvatskih branitelja, hrvatskog naroda koji je goloruk bio spreman braniti Hrvatsku od velikosrpske četničke agresije, koja je u stvari Jugoslavensku armiju pretvorila u srpsku armiju i uzela sve oružje, tako da je bila treća sila Europe po naoružanju. A uzela oružje teritorijalne obrane koje je hrvatski narod sam izdvojio u to vreme, jer što je Ivica Račan kao predsjednik SDP-a, dakle, predao Jugoslavenska armija njena skladišta, oni su ga predali četnicima i velikosrpskim agresorima na hrvatski narod. Njegova uloga je bila vrlo opasna i brutalna. On je kao član izvršnog komiteta bio zadužen za likvidaciju Hrvatskog proleća, bio je šef komisije za likvidaciju Hrvatskog proleća i za izbor ljudi koji će biti progonjeni. Gdje je na osnovu njegovog izvještaja te komisije na sjednici CK 1972. godine donesena odluka ko će i kako bi progonjen. A tu je glavnu ulogu imao, dakle, Ante Josipović po nalogu jasnog vrha komunističke partije UDBA Hrvatske i Jugoslavije. Predloži Hrvatskom saboru da se provede lustracija, dakle da se ti zločini utvrde, jer je više Hrvata ubijeno nakon Drugog svjetskog rata nego u ratu, i to nevini. Ne znam odakle početi, možda od Ante Josipovića. Recite, kakva je njegova uloga bila nakon Karađorđeva? Je li istina da je on, rekao mi je gospodin Dražen Budiša, sutra na zamolbu obitelji, upravo Dražen Budiša na Mirogoju u 15 sati će držati oproštajni govor. Čuo sam se danas s njim, to je za njega velika čast. Mi ćemo to i snimiti i pustiti. Budiša mi je decidirano rekao da je praktički otac Ive Josipovića, hrvatskog predsjednika, pisao i optužnice, de facto i izricao presude hrvatskim intelektualcima tih godina. Ali to je istina? Pa ja se s Budišom mogu u cijelosti složiti. Međutim, ja moram napomenuti jednu stvar. Nakon Karađorđeva, ja sam završio u zatvor. Tako da ne znam puno što se vani događalo, obzirom da sam bio u samici. Novine nisam mogao čitati, a dosuđena sam malo kontakata imao sa vanjskim svijetom. Međutim, po izlasku sam upravo sve te, sada, uvjetno rečeno, u novije vrijeme, novije, računano od 80. kad sam izašao pa nadalje, otprilike bi se u cijelosti složio, jer sam stalno takve informacije dobijao, a pogotovo kad se njegov sin kandidirao i pobjedio na jedan put na izborima za predsjednika, onda smo malo više o tome raspravljali i tako, međutim, smatram da je to zaista točno, a to se vidjelo i po ponašanju. To je rekao i gospodin Veselica. Tako je. Dajte mi recite, gospod Šale, svi vi robijali ste za Hrvatsku. Danas, zaista, kad bi otišao u sabor, možda bi našao trojicu ili četvoricu koji bi bili spremni ići tako dugo na robiju za Hrvatsku, neću sad nikog imenovati,
Ali recite mi, kako doživljavate to da pravosuđe u Hrvatskoj velikom dijelom i mnoge druge stvari i politiku u nekim fazama vode ili vodili su djeca te crvene buržoazije, onih koji su vas proganjali? Dajte nam to, oslikajte evo na primjeru vašeg dosija do kojeg ne možete doći. Zašto ne možete doći? Kuda su sklonjeni spisi o vama, o Marku Veselici i tak dalje? O dosijeju ćemo kasnije, ali upravo ovo što ste napomenuli, nek se ko nađe uvrijeđen ili ne, konačno ja sam stalno u pravosuđu i kad sam se politikom bavio, bio sam državni pravobranitelj, prije toga pomoćnik ministra, prije toga odvjetnik, pa onda kad sam opet politiku završio odvjetnik. Dakle, u pravosuđu sam, ja ne znam auto popravljati, ali ja o pravu nešto znam. Ja sam neki dan svome odvjetniku kazao, a evo sad idem protiv onoga što mi je preporučio, da ne bi on stradao, ali ja ću stradati jer imam jedan postupak, nije bitno, gdje sam mu kazao, u vrijeme komunizma su moji odvjetnici i mi optuženi imali veća prava braniti se, bez obzira što će sud donijeti, nego što danas pred ovim sutkinjama. I on je na to nazvao sutkinjama. Slažem se 100%. I ona je rekla, nemojte molim vas da to ide u javnost. On je rekao, što se mene tiče, odnosno njega neće, ali možete ali ne znam kako će. E, tako je. Uh-huh. Dakle, e sad, ne govoreći da je ona u toj kategoriji, mi nismo imali lustraciju, a nismo je imali zato što bi 90%, pa neću pretjerivati, ali 70% onih koji smo osnivali i bili u HDZ-u, koji su bili na vrhu HDZ-a, prvi došli pod udar lustracije. I mi, dok njihova djeca čak i u Saboru budu sjedili na strani većinske stranke, nećemo imati lustracije. Ja sam najveći borac za lustraciju. I sad pokrećem postupak gdje ima najviše problema, upravo zato i tražim dosjeje, jer želim slijediti sveca Stepinca sa revizijom postupka, da se bar iz revizije vidi što je bilo. I tko vam je to radio? I tko nam je radio. I ne mogu doći do spisa da bi ono što sam ja odrobio i doživio, ja i moja obitelj, mogao pokrenuti reviziju koju sam najavio. Čekajte, gdje je vaš spis? Dajte nam to recite. To je ta tema otvaranja arhiva, da ljudi kojima je to možda apstraktno napokon razumiju, oni koji to sprečavaju itekako razumiju. Apsolutno. Koliko vam je trebalo, mislim da vam je trebalo godinu dana da dođete samo do dijela svog spisa. Gdje je bio? Upravo tako. I to nisam ga ja tražio, ja nisam stručnjak za to. Dobro. To je radio čovjek koji je doktorirao na arhivu, koji je docent na fakultetu, kojemu je tu životna struka. Godinu dana smo se borili da dobijemo ne dosje, nego da dobijemo sudski spis, tri sudska spisa kojima sam ja osuđen, imaju 7000 stranica. Gdje su bili sklonjeni? Bili su sklonjeni u tajnom sefu predsjednika suda. I Zadarski arhiv, koga moram pohvaliti, je... Predsjednika kojeg suda? Zadarskoga, uh-huh. Županijskoga. Uh-huh. Jer tamo smo suđeni. Tamo je i Hora suđena. Jasno. E, ovaj... koji je pokazao nam sve spise koje je 2000. Dobio nakon 30 godina isteka. To je po zakonu. Uh-huh. I gdje piše, jer su predali... Sud je predao i onda pišu moji spisi, a onda su podcrtani, kažu, zadržani po odluci predsjednika Županijskog suda. Nakon toga su se 4 predsjednika Županijskog suda promijenila, nitko nije znao gdje je to. Zbog čega bi predsjednik nekog Županijskog suda u Zadru, Zagrebu, Splitu, Rijeci, bilo gdje, imao interes zadržati u tajnom sefu spis o Petru Šali, Marku Veselici, Draženu Budiši, koji su javni postupci bili. Da zašto to netko ima interes sakriti, recite mi? Pa zato jer ako bi za 50 godina netko išao istraživati Markovu ili moju povijest, rekao bi, pa te ljudi nisu nikad suđeni. A drugo, u tim spisima ima i nešto što nije zgodno za neke druge. Ja ću vam reći da u Zadru
Sad samo po ovom sudskom spisu, uh-huh, koji je javni. To je, uh-huh, to je državno odvjetništvo i sud zajedno su stavili ta spisa i poslali u arhivi i oni se sad nalaze u Zadarskom arhivu. Ali ovaj, u tom spisu imate situaciju da kaže, pa zamisli ti, taj čovjek ima u Zadru čak ulicu, a on je rekao protjeraću Šalu i Zadara i njegovu obitelj, jer nastupaju onako kako partija ne želi, jer nastupaju nacionalistički. I on ima ulicu. On ima ulicu kao veliki hrvatski domoljub. E, da, sad zamislite. Da. E, dajte da još idemo, ne smijem zaboraviti, dajte nam pročitajte što je prekršajni sudac napisao, uh-huh, u presudi Marku Veselici nakon pada Berlinskog zida, dragi gledatelji, nakon što je hrvatski Mandela već 11,5 godina bio u Staroj Gradišci i Lepoglavi, 89. godine, kada je direktor televizije Zagreb bio Goran Radman, kada je se tamo zaposlio sadašnji, budući ravnatelj hrvatske televizije, on se zaposlio 84. Pogledajte što je jedan sudac čija, sad nećemo reći tko radi na sudu i danas sudi i novinarima i tako dalje, da vidimo šta je napisao taj sudac za Marka Veselicu. Pazite, ja moram pročitati ovaj uvod koji je interesantan, jer kogo danas u Hrvatskoj imao je neki spor, pa uvijek piše da je vijeće ili sudac taj i taj. A ovdje piše ovako: sudac za prekršaje grada Zagreba, nadležan u smislu članka 57 zakona, rješavajući o prekršajnom postupku protiv okrivljenog doktora Marka, donio je temeljem članka rješenje. Ali vidite da ne piše sudac, nema Marko ime, Marko. Ime. Da, da. U svakom... A dajte pokažite da vidimo kako je potpis. To je ono zanimljivo. Kako se ne ovakav da pročitati. Vidite, to je tako napravljeno. Naravno, mi smo saznali tko je sudac i znamo tko od njegovih radi na sudu i kako sudi danas. Ali dajte pročitati. I sad imate za što nešto ljudi što bi bilo, da, smiješno da nije istinito. Kaže da je okrivljeni Marko Veselica u prostorijama crkve Blaženog Marka Križevčanina u Zagrebu na proslavi zajedničkom susretu građana rodom s područja Duvna, kojih je bilo nekoliko stotina, istima održao jedan govor, nakon što je na to bio prozvan. Dakle, nije on bio određen, nego su ljudi, znajući, reci nam nešto, od strane organizatora, a koji govor je trajao 10 minuta, bio je vezan, dakle, strašan zločin, bio je vezan uz obilježje proslave blažene Katarine Kotromanić. I zbog toga koliko dana zatvora? Za to kaže, kažnjava se, to je pod točkom 1, kazna zatvora u trajanju od 25 dana. A onda kaže zato potoči... što je spominjao blaženu Katarinu i što je tamo nastupio. Okay. Idemo dalje, još 25 dana. A onda kaže, ovaj, u prostorijama Hrvatskog književnog društva Sveti Ćiril i Metod, kao učesnik na tribini tog društva, koja je bila održana povodom 60. godišnjice smrti Stjepana Radića, i da je tom prilikom nakon izlaganja predavača, iako se prethodno nije pripremao da održi neki govor, bio na određeni način provociran da uzme učešće u diskusiji o raspravljanju određenih spornih povijesnih činjenica, te se digao sa mjesta gdje je sjedio među ostalim učesnicima tribine. I još 25 dana. Kaže, koliko je jedinstvena kazna? Za ovog ga kažnjava 25. Kaže, temeljem članka 35 stavak 1 zakona o prekršajima, okrivljenom se izriče jedinstvena kazna zatvora u trajanju od 50 dana. I dajte mi sad recite... A to je datum 10.5.1989. godine, nakon što je pokojni Marko Veselica izdržao 11,5 godina najtežih kazamata i robija na području Europe tadašnje. Ali sad mi samo odgovorite na pitanje. Kako je moguće da netko iz familije, ja ću sad biti da me ne bi netko tužio, sudca koji je to potpisao danas sudi na sudu i kad recimo ja nešto kažem tamo na sudu, da se branim, a tuži me Radman, onda mi taj netko kaže šuti, nemaš prava govoriti, isto i Andriji Hebrangu i tako dalje. Dobro, ne možemo govoriti netko od familije jer je pokojni Marko bio živ do nedavno. Dobro, nisam mislio, mislio sam na sudca, ali dobro, ok. Prema tome, čujte, na 9,5 godina robije, ovih 50 dana zatvora, to je bilo za, tako reći, nasmijati se. Da. Ali puno toga govori o... Ali puno toga govori. Uh-huh. To govori o toj ilustraciji,
jer najvjerojatnije bi došli da mu je ili djeda ili ovaj bio ili za Pašića u ono vrijeme, ili je bio jugokomunistički, odnosno srbokomunistički, kako je Marko s pravom govorio, nekakav lider ona koji je odlučivao o našim sudbinama, koji je umjesto suda nas sudio, Da. Nije sud. Dajte da vidimo sad isječak iz filma Tamo u vremenu. To je film o povijesti robijanja hrvatskog naroda. Iz 95. godine kadrovi su iz filma koje je produciralo Hrvatsko društvo političkih zatvorenika. Grupa od 18 bivših političkih zatvorenika pokreće inicijativu za osnivanje društva hrvatskih političkih zatvorenika. Nakon 3 dana održena je inicijativna osnivačka sjednica od 72 člana, kojoj je prisustvovao i dr. Franjo Tuđman. Na njoj je imenovano predsjedništvo. Nakon toga je održana osnivačka skupština i društvo osnovano 17. veljače 1990. Za predsjednika je izabran dr. Marko Veselica, jedan od robijaša s najdužim robijaškim stažom. Kako je na skupštini konstatirano, preko 100.000 Hrvata je prošlo jugoslavenske robijašnice. Ovo je na sreću jedino društvo građana hrvatskih rodoljuba koje će odumrijeti. Jer čvrsto vjerujem, a ne da je Bože da bude drugačije, da više Hrvata u Hrvatskoj politički osuđenika biti neće. E sada, tamo smo vidjeli Antu Paradžika koji je ubijen kako je ubijen, a mnogi su govorili da iza svega stoji Manolić. Tamo smo vidjeli Dražena Budišu koji je izašao iz politike zato jer se je protivio politici progona Ante Gotovine. Račan ga je htio progoniti, ali i Račanovi nasljednici iz jedne druge stranke. Tamo smo vidjeli mnogo poznatih ljudi, ali ja ću se sad zadržati na ovoj izjavi Đure Perice, pa ćemo se vratiti na Ivicu Krnjaka. Kaže Perica da se nada da više nikada neće Hrvati u Hrvatskoj biti progonjeni. Hrabar i pošten čovjek, veliki domoljub Ivica Krnjak u Osijeku prvo završi na robiji u komunizmu, a onda ga još zatvori Hrvatska država zato što je branio Hrvatsku državu, a sude ga nelustrirani sudci. Izvolite, gospodine Šale, recite, kako je to moguće? Pa, ja sam tada već branio Krnjaka u drugom postupku. Uh-huh. Ali mogu vam reći da ja nemam riječi. Teško mi je uopće govoriti o tome. Poslije sam se čak otišao iz tog postupka jer ja više nisam mogao izdržati. Da se ne vratim na ono što sam rekao svome odvjetniku, da su moji odvjetnici i mi osuđeni u vrijeme najvećeg zločinačkog sustava komunizma mogli slobodnije i više govoriti nego što smo mogli govoriti u ovoj našoj državi koju smo mi stvarali. I svi oni što su sjedili tamo su ga stvarali, a i mi odvjetnici, dio odvjetnika ju je stvarao. Zašto je to tako? Nismo donijeli zakon o lustraciji. I ponavljam, teško da će ikada biti donešen. Dok god postoje još unuci lustrirani, onih koji bi bili lustrirani djedova, neće biti lustracije, jer kao što mi je jednom jedan vrlo korektan i dobar hrvatski dragovoljac, borac, u jednom u početku neugodnom razgovoru koji je desni SDP-ovac, rekao na kraju dugog razgovora, čak noćnog da ga nazovemo, pa sam ga pitao, ma dobro reci mi, pa ti razmišljaš hrvatski, pa ti si Hrvat, pa ti si život dao za Hrvatsku, pa zašto si SDP-ovac i zašto tako, ne SDP-ovac kao stranka, zašto si takva komunjara i tako misliš? On kaže, Petre, pa jesi ti normalan? Pa moj djeda, moj stric, moj otac, moja mater, moja teta, svi su bili članovi komunističke partije još iz 36. Pa što ja drugo mogu biti? Da vidimo sada sućut. Ipak Marko Veselica je doživio velike počasti.
od ljudi koji to znaju prepoznati i uopće ne sumnjam da će sutra Mirogoj biti premali za posljednji ispraćaj tog velikog čovjeka. Sućut mu je između ostalog izrazila i hrvatska predsjednica i sada ćemo čuti, eto, sućut od ipak najvažnije osobe u našoj zemlji i zapravo je to nešto jako lijepo. Poštovane obitelji Veselica, s velikim žaljenjem primila sam vijest o smrti poštovanog gospodina doktora znanosti Marka Veselice. Među brojnim Hrvatima žrtvama represije jugoslavenskog komunističkog režima, njegovo ime postalo simbolom borbe za slobodu i nacionalna prava. Na montiranim političkim procesima bio je osuđivan na dugogodišnje zatvorske kazne, uvijek u životnoj opasnosti, no ništa ga nije moglo slomiti u njegovu domoljublju. Kao što je bio među prvacima Hrvatskog proljeća, bio je i među prvacima stvaranja hrvatske demokracije, ustrajno, kao političar i ekonomist, zauzet za napredak hrvatske države i dobrobit svoga naroda. Hrvatski narod pamtit će ga kao svog istinskog velikana. Pridružujući se svima koji su ga voljeli i poštovali, primite izraze moje iskrene sućuti. Predsjednica Republike Hrvatske, Kolinda Grabar-Kitarović. Gospodine Šale, vidjeli smo da je predsjednica između ostaloga rekla da je on među brojnim Hrvatima žrtvama represije jugoslavenskog komunističkog režima. Zašto ovakav tekst, ovaj izvorni tekst sućuti predsjednice, nije objavljen na Hrvatskoj radioteleviziji i zašto je iz teksta izbačeno riječ jugoslavenskog kod jugoslavenskog komunističkog režima? Tko se to usuđuje cenzurirati hrvatsku predsjednicu kada objavlja jednu sućut ovako za hrvatskog pandelu? Skoro da mi se dođe smijati. Pa vi znate što je Hrvatska televizija. Pa Hrvatska televizija je uvijek bila televizija koja je najmanje o Hrvatskoj i o hrvatskim herojima i pisala i radila i govorila. Možda joj smeta što se ona ne zove više jugoslavenska, ali to pak što god oni misle neće i nikad biti. A zašto? Evo, rekli smo, svi oni koji su, da li oni, evo samo ću imati jedan malu digresiju. Pred, ne znam, 5-6 godina kad je bila još predsjednica vlade ova Kosorica, otišli su u Gradišku, staru Gradišku. Ali to je Jasenovac, da budemo na čistu. To hrvatske mediji uopće ne žele spomenuti da je to Jasenovac. To je dio Jasenovca. Otišla je i stavila ploču. Najprije, to je sramotno zapušteno iz dva razloga. Jedan kao kaznionica u kojoj je preko 50.000 Hrvata prošlo i stradalo. Drugo, kao povijesni spomenik, to je bilo granično područje Marije Terezije, to su kamene zgrade, dobro, konjušnice bile. Stavila je ploču u znak počasti i tako dalje. I ja sam reagirao intervjuom u novinama, pa sam između ostalog naglasio da je lijepo što je gospođa Kosorica otišla, predsjednica vlade, ali najprije nije obavijestila Društvo političkih zatvorenika koje je tamo robijalo. Nije obavijestila predsjednika i potpredsjednika, ni mene, ni pokojnog Marka. Nije pozvala nikoga da bude uz nju, a kažem, bila je okružena ljudima, ili koji su nas tamo poslali, ili koji su djeca onih koji su nas poslali. Mislim da je time sve rečeno. S time je sve rečeno, gospodine Šale, i puno više nego što mislite ste sad rekli. Zapravo, okej. Hvala vam lijepa na gostovanju. Hvala vam. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, sutra utorak u 15 sati na Zagrebačkom Mirogoju biti će posljednji ispraćaj hrvatskog viteza Marka Veselice. Neka mu je laka sveta hrvatska zemlja. Na sprovodu će govoriti Dražen Budiša. Knjiga Sućuti otvorena je u Hrvatskom društvu političkih zatvorenika na trgu Petra Krešimira 4. na broju 3 od sutra u 12 sati pa sve do subote i možete se tamo upisati. A u subotu 25.2. u
podne biti će i svečana komemoracija u novinarskom domu koju organiziraju HKDU, HDS i Hrvatsko društvo političkih zatvorenika žrtava komunizma. Hrvatice i Hrvati, hvala vam lijepa na pozornosti. Vidimo se u još jednoj bujici za dva dana. Doviđenja.